And you'll no longer burn to be brothers in arms. I onda promišlja kako bi to bilo čovjekom biti. Kada bi svi ratovi stali, potrebni ne bi bili milijuni dolara za sredstva za ubijanje. Kada bi ljudi znali s toliko pažljivosti, točnosti, predano i uporno proizvoditi ljubav, umjesto što to čini da projektiraju ciljnike i mete, čovjek bi mogao čovjekom biti, a otac ponosan na ljubljeno dijete. I zemlja sjala bi, kao najsjajnija zvijezda svemišto kiti. Samo kad bi čovjek htio čovjekom biti.